Provjerim ko je od djece sa mnom u krevetu i je li još uvijek u krevetu. Potraži pomoć. Ne opet. Visinu. Jao, mislim da je to bilo na Hrvatskom radiju. Imala sam 15 ili 16 godina i javljala sam se uživo sa svjetskog prvenstva u ribolovu s Jaruna. I ovo je glupost. Loš. Roditi zdravo i veselo dijete kao što su i ove moje dvije curice do sada i da sve prođe dobro. Upornost i poštenje. All of you. Nemoj ići raditi kao novinarka. Studio Aston Martin umjesto Anton Martin. I danas umrem od smijeha. Pjevat ne znam, nemam ritma za plesanje. Ne znam, dobro se odjevam kao trudnica, s obzirom da sam morala nešto naći kako bi izdržala već 2 godine koliko sam trudna.